Koliko dugo si ovdje? Dugo. 2 mjeseca? 2 mjeseca. I kako ti je ovdje? Kako ti se sviđa? Predivno. Arka Korablja zajednica je koja okuplja osobe sa i bez intelektualnih teškoća u više od 40 zemalja svijeta. Dio te međunarodne obitelji je i Arka Zagreb, čiji se članovi svakodnevno okupljaju u Dubravi. Bez obzira na geografsku rasprostranjenost, misija svake zajednice diljem svijeta sažeta je u želji njezina utemeljitelja Žana Vanijera, da Arka bude mjesto gdje svaka osoba, bez obzira na sposobnosti, daje svoj doprinos u izgradnji čovječnijeg društva. Danas zajednica Arka Korablja u Zagrebu djeluje kao dnevni centar koji nudi, odnosno provodi različite aktivnosti. Ali u prvom redu bih volio naglasiti da smo zajednica, biti mjesto gdje pripadamo, i to su ti uzajamni odnosi koje živimo kao neka obitelj. Svaki dan dolazi između 12 do 14 osoba sa intelektualnim teškoćama iz svojih domova i rade. Evo. I onda aktivnosti su prilagođene prema njihovim mogućnostima. Pa ja sam u Arci, u Hrvatskoj Arci od početka. To znači da sam bila u grupi koja je prvo sanjala Arku i onda u grupi koja je molila za Arku. I evo, svjedok sam da kad zajedno više ljudi sanja zajedno i to sve preda Bogu u ruke, da onda sve mi moguće. U Arci često ljudi dođu s nekom željom i čežnjom u srcu da pomognu osobama sa intelektualnim teškoćama i nakon nekog vremena shvate i uvide da su oni promijenjeni, da je njihovo srce promijenjeno, da je otvoreno, baš zbog tih evo, iskrenih odnosa. Sliku za svadbu radim. To je ova slika? Ova tu. Kakva je to slika? Umjetnostna slika. Umjetnička slika. Jel to znači da si ti umjetnica? Da, umjetnica za sestru. Za sestru, za poklon. Za poklon za svadbu. Život u Arci je potpuno besplatan. Mi nemamo čak ni članarine. Tako da sva sredstva koja su nam potrebna za život pronalazimo sami. I trudimo se svaki dan pronaći sredstva za život i čvrsto vjerujemo da nas Bog vodi u tom. Da ovo nije djelo jednog čovjeka, grupe ljudi, nego da je to Božje djelo. Moj prijatelj, ne znam, Vladislav, njemu nije važno kako si obrazovan, koliko imaš novaca, da li si poznat, ugledan, nebitno. I njemu je najvažnije da mu ti odgovoriš na pitanje, želiš li biti moj prijatelj? Da li uistinu želiš moj prijatelj? I drugo pitanje, da li želiš ostati moj prijatelj? Često me neka osoba pita, Mataja, a što mojih 30 kuna može promijeniti u Arci? Volio bi da ta osoba provede bar jedan dan, da vidi svojim očima koliko se tu života mijenja. I evo, ja sam svjedokom tome 6,5 godina i mogu sa sigurnošću potvrditi. I zašto to mogu potvrditi? Zašto se moj život promijenio. Moj život se promijenio. U Arci, odnosno u blizinu osoba sa intelektualnim teškoćama, Bog je nekako blizu, osjetljiv je, opipljiv je. Nekako to kraljevstvo nebesko o kojem čitamo i slušamo u Evanđelju je tako vidljivo. Često kad se pitam da bi sad završio život, da se pitam da li sam propustio, su ne, jer imam tako prekrasne prijatelje. I tako sam prijateljstvo ostvario. Tako da je, isplati se.